28. godišnja Dijana Bijelić iz Modriče oboljela je od karcinoma baze lobanje, a dosadašnje operacije u određenoj mjeri su usporile razvoj bolesti. Ona trenutno leži na intenzivnoj njezi Dobojske bolnice, a svakog dana u posjeti su joj suprug i djeca. Izvršena je operacija 5.9. u Beogradu. Dio zloćudnog tumora je odstranjen, ali je ostalo na nepristupačnim mjestima na bazi sinusa sprenodalnog i to se jako proširilo. Postoji šansa za njeno daljno liječenje i pospješenje njenih životnih funkcija u Istanbulu, u Turskoj. Taj tretman je mnogo skup, do 20.000 eura. Mi nismo u nekoj mogućnosti financijama da to prikupimo. Iznenađeni zašto ih snimamo, šestogodišnja Ivana i petogodišnji Mitar imaju samo jednu želju koju stidljivo mimo kamera izgovaraju, a to je da im mama ozdravi. Metoda liječenja koja se primjenjuje u Turskoj, kažu, dala bi rezultat. A da li će Dalibor, koji u višečlanoj porodici jedini zaposlen, uspjeti skupiti 20.000 eura, sada zavisi od nas. Ako položimo ovaj ispit humanosti, Mitar i Dijana će imati šansu da normalno odrastaju uz svoju mamu.